sa tenkovima koji su u borbenoj formaciji na Livanjskom polju i ovoga dosta je bilo ovako adrenalina, sjedili smo na cijevi od tenka, onda je u početku to malo zastrašujuće, ali kasnije postane gušt veliki, čovjek se na tom tenku ne može ne osjetiti moćno i ovoga, predivan nam je dan, što nas sve raduje i eto, dajemo sve do sebe da bi što bolje približili gledateljima filma i serije kako je to bilo. Reste nam, već ste nekoliko dana ovdje u Livnu. Kako vam je u našem kraju? Pa ja, nažalost, meni je Livno predivno. Ja sam tu bio prije i na jednoj svadbi i ovoga, imam prijatelje neke odavde. I ovaj, sad ovaj put mi je žao jer sam morao, svaki dan bi došao pa bi išao odmah nakon snimanja po noći nazad u Zagreb na predstavu, tako se poklopio raspored. I ovoga, tako da nisam mogao biti u komadu, oni su ovdje tjedan dana, ja sam proveo svega 3 dana, nažalost, ali ovoga, ali mislim da smo uspjeli napraviti ono da šta su nas zvali da napravimo i ovaj, i eto, super je. I prehrana je kao uvijek u Livnu zdrava, makrobiotička, i to preporučam toplo svima gledateljima i slušateljima da se opuste što se tiče prehrane. Piše malo. I eto, da ima još pitanja. Koju ulogu igrate u filmu? Ja igram čovjeka kojeg u ovom kraju znaju, evo svi su mi rekli da ga znaju, to je Bruno Zorica Zulu. Makar vele da bi se od mene dalo napraviti 2 Zulu, ali ovoga, to je on isto odmah rekao. I tu sam ja u malo neobranom grožđu, zato što je taj čovjek još uvijek živ i zdrav, jako nam pomaže na filmu i sad je on moj mentor na ulozi. Zove me Zulu junior, ja njega zovem Zulu senior i ovoga, i sjajni su savjeti koje možeš podijeliti s ljudima, a ovdje isto ima jako puno ljudi koji su svemu tomu sudjelovali i tako da su nam svi ti savjeti dobrodošli i pomažu nam uopće da razvijemo tu kreaciju. A što se tiče Zulova, cijeli taj njegov put legionarski, bio je 19 godina u Legiji i tako dalje, tako da nas je on učio i Gorana Višića i mene i kolegu koji glumi Antu Rosu i sve, znači sve te ljude iz Legije koji su došli braniti svoju domovinu. Postoje neke sitnice, razlike u pozdravljanju, u načinu držanja oružja, kako se ide u akciju itd. Pa tako da smo evo to imali priliku, imamo priliku imati obuku iz prve ruke. A koliko vam je ujedno i teže što ne možete, nije to veliki povijesni odmak, nego imate živi se dok, ja, koliko vam dobro, je teže? Pitanje, tako? Dobro, to je dobro pitanje, to je samim tim i jedna veća odgovornost kojom se ne susrećeš često u stvari. Tako da, ali mislim da on donosi dobre stvari zato što se osjećaš jednu dodatnu odgovornost i prema tim ljudima, a i prema publici, jer tu mislim u Hrvatskoj ima jako puno ljudi koji su to sve prošli i koji će vjerojatno i nehotice paziti na svaki detalj koji, i evo, mi se trudimo te sve stvari koliko je gotovo moguće u ovim uvjetima ispoštovati. Vaša uloga završava u Livnu ili imate dalje snimanje? Ne, moja uloga počinje u Livnu. Moja uloga počinje u Livnu, a završava na Kninskoj tvrđavi za oslobođenje Knina u Oluji. Rekao ste da HRT nedavno osjećate se kao da ste u kazalištu kad vidite ovoliko ljudi. Da, predivno je. Nisam još imao prilike kod nas snimati film. Vani se te stvari događaju, da ljudi dođu da ih zanima po dostoru, cijelo snimanje po 12 sati gledaju, čekaju, zanima ih i tak dalje. Ali kod nas ovdje još nisam imao priliku i baš smo kolega Višić i ja razgovarali o tome kako, evo, ujedno kao da igramo i kazališnu predstavu. I, ali to je isto jedan poseban gušt, da ljude zanima i još je danas lijep dan, pa je to logično, tu smo na ovom divnom mjestu, bili smo 2 noći na jednom proplanku u šumi, negdje u nekoj poluplanini, a i tamo smo bili do 3-4 sata ujutru, isto su ljudi bili i čekali i gledali i tako dalje, tako da je to sjajan doživljaj. Hvala vam, neću. Hvala vama najljepše. Hvala.